u biti što možeš biti. Mi držimo kontinuitet, kod nas nema krize. Kako će se slaviti večeras na Žmištini? Na Žmištini, ne znam, ali u Barbaru je jako, u Žminju sutra. Koji put ste ovdje danas? Pretrčali, koje godine? Poče stvarno od 10 godina, Josip ovdje i onda počelo 98. Ovlaštenjem predsjednika časnog suda, dame i gospodo, drugarice i drugovi, radnici i seljaci, zaključujemo ovogodišnju 44. trka na Prstenac i već upućujem poziv za jubilarnu 45. iduće godine. Hvala vam lijepa, kuraja, trdo, vido, kraja! Sunce, gledajte sunce, ne vidiš ništa i...